Cure, velike čestite, skinule ste treće nositeljice. Jedna od vaših protivnica je trenutno rangirana oko 100 na svjetskoj rang listi, druga oko 200. Kako se osjećate nakon ove pobjede? Ja još nisam svjesna da smo mi pobjedili, ali stvarno smo igrali dobro od prvog do zadnjeg poena i pošto prvi put igramo zajedno parove, ovo stvarno smo dobro odradili. Dora? Ja sam i dalje u šoku i vjerojatno će mi trebati nekih 2-3 sata da ja shvatim što se upravo dogodilo. Ali da, rekla bi da smo igrala jako dobro i iskoristili smo vjetar i ja sam jako sretna. Ok, znači zadovoljni ste sa ovim uspjehom van očekivanja. Prvo, do ovoga ne bi došlo da niste dobile pozivnicu od HTS-a, pa eto, igrom slučaja spojili su vas u zadnji tren, pa da li lijepo zahvaliti. Hvala HTS-u na pozivnici i baš mi je drago da smo na ovom turniru. Hvala HTS-u na pozivnici, da, isto što je Rija rekla. Ok. Koji je bio presudan moment u meču kad ste osjetile da bi mogla i dobiti? Ja sam negdje na seti 3:0 vidjela da su se raspale. Tako da smo rekli Dori, imamo ih sad, raspale su se totalno, moramo sad stisnuti. Dora? Pa ja sam tokom cijelog meča od početka imala neki osjećaj kao da ih možemo dobiti jer i u zagrijavanju nisu bile toliko dobre koliko sam je očekivala jer ipak je rang lista nešto što sam vidi. Drugo nego. Da, i imala sam osjećaj tijekom cijelog meča da možemo dobiti i prestigla sam. Cure, još jednom velike čestitke na ovom povijesnom uspjehu za vas. Želimo vam puno sreće sutra i sretno. Hvala. Hvala puno.